Evo, dobar dan svima, hvala vam što ste došli na ovo otvaranje izložbe. Prezentirali smo ovdje danas ispred kluba Hrvatskih suverenista 10 plakata kojima prikazujemo životnu crtu oca domovine doktora Ante Starčevića. Osobno sam autor svih 10 vizuala kao i web stranice na kojoj se nalazi online peticija za spomendan i uspostavu spomendana ocu domovine. Kao što ste već upoznati, 23. veljače ove godine uputili smo u saborsku proceduru izmjenu zakona o spomendanima i blagdanima, s čime tražimo zapravo da se ustaliči, odnosno da se usvoji spomendan oca domovine dr. Ante Starčevića na današnji dan. Ovaj jubilej od 200 godina oca domovine, od njegovog rođenja, nije samo spomendan i nije samo spomen na jednu osobu, već na državotvornu misao koju je on, ja bih rekao, vizionarski prepoznao u borbi za suverenu Hrvatsku i neovisnost hrvatskog naroda. U sklopu otvaranja današnje galerije, odnosno izložbe, imat ćemo i okrugli stol po kojem ćemo pričati o životu i djelu oca domovine. Htio bih se ovim putem zahvaliti predsjedništvu Sabora, tajništvu, djelatnicima u knjižnici koji su omogućili ovaj jedan, ja bih rekao, komemorativni dio u Hrvatskom saboru. Mislim da nam ovakvih izložba treba sve više, trebamo se prisjećati svih onih koji su zapravo činili mogućnost da mi danas živimo u slobodnoj i neovisnoj Hrvatskoj. Ako imate neki dodatni pitanje, to je otprilike to, nisam htio previše dužiti, više ćemo o tome na samom okruglom stolu i o njegovom utjecaju.